Zahvaljujem na početku organizatorima. Iznimna mi je čast sudjelovati u obilježavanju Međunarodnog dana epilepsije i Nacionalnog dana oboljelih od epilepsije. Tema mog predavanja najvažnije su činjenice o epilepsiji. Započela bih u stvari sa pitanjem što je epilepsija, ali nažalost ne mogu pokrenuti dalje moju prezentaciju. Doktorice, kliknite na prvi slajd i samo dalje sa strelicama desno vrtite. Evo jesam, ali ne. Evo ga, znači epilepsija je kronični poremećaj kojem osoba ima ponavljajuće, neprovocirajuće epileptičke napadaje. U stvari, to je spektar stanja s mogućim različitim tipovima epileptičkih napadaja, njihovom različitom kontrolom od osobe do osobe. Kako prilikom epileptičkog napadaja može doći do ozljeda, kako može doći do smanjenja sposobnosti upravljanja motornim vozilima, smanjenja obavljanja određenih aktivnosti na radnom mjestu, razumijevanje okoline i samoliječenje često je veći izazov od samih epileptičnih napadaja. Epileptički napadaj je u stvari posljedica jedne neravnoteže koja nastaje u samome mozgu. Kontinuirano moždane stanice međusobno komuniciraju tako što potiču ili stopiraju druge moždane stanice u slanju njihovih poruka. U slučaju određenih kemijskih promjena na razini samih stanica doći će do neravnoteže koja onda rezultira jednom pretjeranom električnom aktivnosti u moždanim stanicama, a to izvana izgleda kao epileptični napadaj. Epileptički napadaj nekad su jedva uočljivi, dok oni drugi su potpuno onesposobljavajući, dakle različito se manifestiraju. Treba imati na umu da sve ono što naše tijelo može, vođeno moždanim stanicama i upravljanjem od strane mozga u normalnim uvjetima, sve se to može desiti za vrijeme epileptičkog napadaja. Pojava samih epileptičkih ili više njih ne znači uvijek da osoba ima epilepsiju. Epileptički napadaj može biti simptom neke druge bolesti, bolesti jetre, bubrega, može se raditi o simptomu niske razine šećera u krvi, može se raditi o znaku pretjerane konzumacije alkohola ili konzumacije nekih droga. Da epileptički napadaji mogu se različito manifestirati prikazuju ove ilustracije gdje nekada epileptički napadaj samo zagledavanje, nekada su to ekstremiteti, nekada se radi o gubitku tonusa i padu, a nekada to su oni poznati ili kako već uvriježeno govorimo za njih od davnina grand mal napadaj gdje uz gubitak svijesti imamo pojavu ukručenosti ekstremiteta i kasnije trzevima. Što se u stvari dešava tijekom epileptičkog napadaja? Napadaji imaju svoj početak, sredinu i kraj, dakle dijelove koje nije uvijek jednostavno razlikovati niti svjedoku, a pogotovo ne samoj osobi koja ima epileptički napadaj. Međutim, treba napomenuti da neke oboljele osobe prije pojave epileptičnih napadaja mogu nekoliko sati ili dana prije osjetiti određene simptome koje mogu biti promjene raspoloženja, glavobolje, nešto što u stvari nagovještava da bi se napadaj mogao desiti. Dobro je osvijestiti da se vjerovatno radi o mogućnosti da se pojavi epileptički napadaj, jer u tim situacijama onda osoba može promijeniti aktivnost kojom se bavi, može uzeti lijek, smanjiti mogućnost, eventualno moderirati, odgoditi napadaj ili ga spriječiti.
Napadaj počinje u nekih pacijenata, odnosno nekih oboljelih ljudi aurom. Prvim simptomom koja predstavlja dio napadaja i uvijek se radi o sličnim simptomima koje oboljela osoba vrlo često teško može opisati. Nekada su to subjektivne smetnje osjeta osjećaja mučnine koje se nalazi u želucu, usmjerena je širi se prema vratu, može se raditi o nekim halucinacijama, promjenama okusa, promjenama, nekim drugačijim osjećajima, emocijama, panici. Nakon aure slijedi gubitak svijesti, odnosno središnji dio napadaja koji u različitim epileptičkim napadajima se također manifestira različitim simptomima, a nazivamo ga iktalnom fazom. Ona se podudara s električnom epileptičkom aktivnošću u mozgu i kada ovaj napad završi, nastaje postiktalna faza, period oporavka koji različito dugo traje, od nekoliko minuta do nekoliko sati, nekada i dan, a klinički se može manifestirati izvana jednom uznemirenošću, dezorijentacijom, nekada i relaksacijom ili recimo pojavom glavobolje. Pa bi u stvari na slici to nekako pojednostavljeno izgledalo ovako, da nakon aure koja može imati također različite simptome, nastupa iktalna faza koja u onom grand mal napadaju ima ukručenost ekstremiteta, nakon toga trzaja ekstremiteta i potom slijedi postiktalna faza. Tko sve može oboljeti od epilepsije? Pa odgovor je bilo tko i bilo kada. Međutim, epilepsija je češća u mlađe djece do godinu dana starosti i onih ljudi koji su stariji od 55 godina. Zašto je to tako? Odgovor leži u uzrocima samih epileptičnih napadaja. Zna se da od 26 osoba u prosjeku jedna osoba će za vrijeme života razviti epileptički napad ili epilepsiju. Tako da danas statistički podaci govore da već više od 65 milijuna ljudi u svijetu ima epilepsiju. Što su uzroci epilepsije? Uzroci, oni češći ovise o životnoj dobi. Iako je za svaku dob specifičan i nespecifičan, nego je češći određeni uzrok, zna se danas da ipak i dalje mi za otprilike polovicu oboljelih u svakoj životnoj dobi ne znamo što dovodi do epilepsije. U nekih oboljelih uvijek se može naći u genima, u mnogih može se raditi o preboljeloj infekciji mozga, meningitisu i encefalitisu koji nakon inicijalnog liječenja mogu ostaviti ožiljke koje onda postanu ono mjesto neravnoteže uslijed kojeg dolazi do pojave epileptičkih napadaja. U mladih odraslih ljudi koji su socijalno aktivni, koji sudjeluju u prometnim nezgodama, koji su radno aktivni, mogu nastati ozljede mozga i one su tad češći uzrok pojave epilepsije. U srednjim godinama, kada raste rizik od pojave moždanih udara, kada raste incidencija češća je pojava i tumora, ali i dalje ozljeda, to su uzroci koji onda odgovorni su u stvari za pojavu epileptičkih napadaja. U onih stariji od 65, češći uzroci pojave epileptičkih napadaja su demencije poput Alzheimerove bolesti. Zna se da djeca koja su rođena prije termina, da dojenčad koja ima napade u prvom mjesecu života, djeca rođena s malformacijama mozga i krvnih žila, ona s krvarenjem u mozgu, ona koja pretrpe zbog komplikacija u porodu moždanu ozljedu, nastane manjak kisika u mozgu, imaju veću šansu, nažalost, da razviju epileptičke napadaje i samim tim epilepsiju. Djeca kod kojih se utvrdi bolest
spektra autizma, on pozitivan podatak na epilepsije ili febrilne konvulzije ili ona kod kojih febrilne konvulzije dugo traju, djeca koja imaju cerebralnu paralizu ili neke intelektualne i razvojne poteškoće. Također će češće razviti epilepsiju. Nature, infekcije, moždane udare, ozljede, Alzheimerovu bolest treba navesti u stvari da duge epizode epileptičkih napadaja, ponavljajući napadaji, odnosno uporaba droga također su važni rizični faktori. U osoba koje boluju od epilepsije postoje stanja koje mogu trigerirati pojavu epileptičkog napadaja. Takva stanja su recimo propuštanje doze lijeka, nedovoljno sna ili loš san, pojava određene druge organske bolesti koju prati, ali i ne mora je pratiti povišena tjelesna temperatura, izloženost stresu, prekomjerno konzumiranje alkohola ili napadi nakon izostanka kod redovite konzumacije alkoholnih pića, konzumacija ili uporaba određenih droga, uporaba istovremena lijekova koje smanjuju učinkovitost antiepileptika, nedostatak vitamina, minerala, nedostatak nekih elektrolita, hormonske promjene, menstrualni ciklus, treperenje svjetla, sve su to neki od trigera koji mogu dovesti do pojave epileptičnih napadaja, bilo u osoba koje boluju od epilepsije, bilo u osoba koju epilepsiju do sada nisu imali. Zašto su važni, što sa sobom mogu donijeti epileptički napadaji? Mogu donijeti ozljede. A koji tip ozljede će se razviti ovisi o tipu epileptičkog napadaja, koliko dugo on traje i gdje se javlja. Neke su česte ozljede, modrice, posjekotine, opekline, padovi, dok one ozbiljne, kao što su prijelomi kosti, potresi mozga, ozljede s krvarenjem u mozak, javljaju se češće u osoba sa velikim generaliziranim